ovaj. Ne, ne, u svakom slučaju, uspjeli ste u momentu kad klub nije funkcionirao dobro kom organizirati momčad. Možete li to napraviti sad u Hajduku? Pa gledajte, moram vam reći da ja i kad sam bio prvak, bilo je kašnjenja po tri plaće, po dvije plaće. Znači, bilo je, nije bilo to kao što svi misle zlatno, da pare su padale sa neba. Nije bilo para u vrijeme Grgića. Znači, uvijek smo bili u nekakvim... Posebno je bilo posljednje. Ali bilo je zakašnjenja plaća. Jasne. Koliko se ja sićan i isplata ti premija u Ligi prvaka i sve, ja mislim da čak neke nisu isplaćene. Tako da nije to bilo baš ovi... Kao, ali vam hoću reći... Sad se vraćam na svoje pitanje. Možda baš to ne planirali. Koliko znam, sad plaće ne kasne u Hajduku. Ne, u Hajduku je sad... Moram biti iskren, ovo za sada što sam zateka je sve idealno, ali razgovarajući sa predsjednikom, nisam baš optimista da će to biti dalje tako. Jeste li...